kasniš na posao. Idem! Oprosti, tata. Od oprosti se ne rade rezanci. Pa što si tamo radio? Kakva je to buka? Ništa, samo sam sanjao neki ludi san. O čemu? A? O čemu si sanjao? O čemu sam... pa sanjao sam o... rezancima. Rezancima? Stvarno si sanjao o rezancima? Da, o čemu drugom bih sanjao? O, pažljivo, ta juha je ljuća. Sretnog li dana! Moj sin napokon sanja o rezancima! Ne znaš koliko sam čekao ovaj trenutak. To je znak, Po. Kakav znak? Pa, uskoro ćeš biti spreman saznati tajni sastojak moje juhe s tajnim sastojkom. A onda ćeš ostvariti što ti je suđeno i preuzeti vođenje restorana. Kojeg sam naslijedio od svog oca, koji ga je naslijedio od mog oca, koji ga je dobio od svog prijatelja u partiji Međona. Tata, to je bio samo san. Ne, to je važan san. Rezanci su naš zanat. Temeljac teče našim venama. Ali tata, jesi ikad, ne znam, htio raditi nešto drugo? Nešto osim rezanaca? U stvari, kad sam bio mlad i lud, htio sam pobjeći od kuće i naučiti praviti tofu. Pa zašto nisi? Jer je to bio glupi san. Možeš li ti mene zamisliti kako pravim tofu? Tofu. Ne, svi imamo svoje mjesto pod suncem. Moje je ovdje, a tvoje je... Znam, ovdje. Ne, tamo kod stolova 2, 5, 7 i 12. Usluga sa smješkom.